Nažalost, ljudi moji, ovaj karting od danas je na prodaji. Dakle, prvenstveno ga prodajem zbog toga što nemam više mjesta sve te svoje izume skladištiti i jednostavno karting zauzima poprilično puno mjesta. Onaj ko bude kupio ovaj karting dobit će od mene na poklon šalicu i još jedan cjelokupni kočni sistem sa paknama, diskom, kočnicom. Dakle, kočnica je inače za 150 kubika krosera, koči perfektno, dakle stvarno što se tiče kočnice stvarno je odlična. Kao što vidite ovako karting kao što je, neću ništa skidat s njega. Dakle, onaj ko ga bude kupio dobit će ga u full opremi. Dakle, akumulator, svjetla, motor, centrifuga, sve. I još će dobiti taj rezervni kočni sistem. Cijena je 1000 eura, nije fiksna. Dakle, cijena je malo viša zbog toga što samom kupnjom tog modela, to mog kartinga, pomoćete meni da skupim lakše novce za sljedeći projekt koji će biti poprilično jači nego ovaj. Dakle, radit ću jedan karting koji će biti puno bolji, puno brži od ovoga, ali to za sad ću još držati u tajnosti. Kad bude izašao video, zapratite me na Instagramu, tamo ću objavljivati slike i to je to. Ako ti se svidio ovaj video, ostavi like, share i subscribe, pretplati se na kanal, podrži me u Patreonu ako hoćeš i možeš. I to je to. Lijep pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!